Svečano je danas u općini Tomislavgrad. Prigodan program obilježavanja dana općine započeo je polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća za sve poginule i umrle hrvatske branitelje koji su živote dali za domovinu. Program je nastavljen svečanom sjednicom općinskog vijeća. Tom prigodom načelnik Buntić osvrnuo se na projekte koji su realizirani u protekloj godini. Ono što se ponosimo, to je ona naša pronatalitetna politika gdje smo povećali ove godine jednokratnu naknadu za rođenu djecu, nastavili sufinancirati izgradnju i kupovinu prve nekretnine, osigurali besplatan prijevoz za učenike, preko vlade Hercegovačke županije smo osigurali i besplatan prijevoz, besplatne udžbenike i puno infrastrukturnih projekata, samo je u lokalne ceste do sad ugovoreno preko 3 milijuna maraka investicija, pročistač je pri samom završetku preko 90% završnih radova i mnogo onih drugih projekata na cijeloj našoj općini. Prigodnim riječima i čestitkom za dan općine nazočno je pozdravio predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije Ivan Vukadin. Istaknuo je kako vlada pomaže općinama u svim segmentima društva. Kroz programe koji su općine prijavljivale na proračun, a mi smo sukladno našim proračunskim mogućnostima određene i sufinancirali, smo pomagali izgradnju, ne znam, parkinga kod doma zdravlja, obiteljske medicine, kroz vodoprivredu, nastavak izgradnje kanalizacije, kroz projekte obnovljive lokalnih cesta. Ono što je općina Tomislavgrad kao takva kandidirala, to je ono što županijska vlada može i treba raditi i naravno kroz određene zakonske okvire omogućiti mogućnost privatnim investitorima da dođu na ove područja i da probaju pokrenuti svoj biznis i zaposliti ljude i zaustaviti iseljavanje. U drugom dijelu svečane sjednice uslijedila je dodjela javnih priznanja općine Tomislavgrad, medaljon općine, koja je ove godine dodijeljena Duvanjskom Franjevcu Anti Pranjiću, dok je počasni građanin Tomislavgrada postao Zlatko Dalić. Velika stvar, ponos da sam dobio ovo priznanje i hvala općinskom vijeću, hvala Tomislavgradu na ome. Rekao sam malo prije da možda sam jedan od rijetkih koji je dobio priznanje Livno i Duno. I to je velika stvar. Hvala, ponos, čast. I poticaj svima nama koji živimo u ovom duvanjskom kraju da doprinesemo zajedničkom boljitku i našeg duvanjskog zavičaja i napretku ovog kulturnog središta. Program obilježavanja nastavlja se večeras kada je na rasporedu tradicionalna smotra folklora. Ovih dana Tomislavgrad se priprema i za proslavu nebeskog zaštitnika župe Svetog Nikole Tavelića.